Božja riječ koju smo navijestili želi nam dozvati u svijest, u vjerničku svijest dimenzije tog događaja. Prorok Zaharija u današnjem prvom čitanju, negdje u 6. stoljeću prije Isusa, željan da njegov narod ne bude dalje rob u babilonskom sužanjstvu, nego da se vrati natrag i da izgradi Jeruzalemski hram, poziva na rad, na djelovanje, na Božji posao. Kakav je to Božji posao? Podigoh oči i vidjeh. Znači, prorok točno zna da ako hoćeš s Bogom nešto raditi, moraš oči imati, ne samo ove, nego oči srca. Podići ih i vidjeti. Onaj koji gleda samo ovim očima, premalo vidi. A tko digne oči srca i gleda, taj vidi i onako kako su vidjeli naša trojica kandidata za sveti đakonat. I što vidi sveti pisac? Gle, čovjek jedan namjerio izmjeriti koliko je Jeruzalem širok i koliko je dug, i uže uzeo, mjerilo uzeo u ruke kojim on mjeri. Što mu je došlo? Da ide zidove Jeruzalemske mjeriti. Zna prorok kako je potrebno da ljudi krenu i mjere svoje postojanje ne jednostavno nekim svojim ljudskim mjerilima, da uzmu u ruke božanska mjerila, pa po njima mjere najprije svoj život, a onda tim mjerilom mjere gdje će i s kime ostvariti onu puninu svoga postojanja za koju osjećaju u srcu, točno, onom srcu koje vidi. Osjećaju da je pozvan, da je svatko od nas pozvan ne na malo, nego na puninu života. Mjeri Jeruzalemske zidine. Usuđujem se reći da su te Jeruzalemske zidine koje treba izmjeriti ne samo svaki naš osobni život mjerilima Božim, nego i mjeriti novi Jeruzalem, crkvu Isusovu kojoj po krštenju, po pozivu pripadamo. Kakva su to mjerila? Mogao bih vam tumačiti kako smo dionici društva koje ima različita mjerila. U politici jedna mjerila, u gospodarstvu druga, treća na razinama obiteljskim peta, ne znam gdje. I valja se zapitati jesmo li u ruke uzeli konope, mjerila koja su mjerila Božja, pa njima mjerimo sve svoje postojanje na svim razinama. Vjerujem da već slutite odgovor, da svatko od vas ima odgovor. A zanimljivo je, molim vas, da upravo za takva stanja kao što je naše, gdje ima mjerila različitih ili gdje nitko ne mjeri zapravo nekim mjerilima svoj život, ima neki anđeo koji pitanje postavlja: kamo ideš? Dakle, upita ga kamo ideš, onoga koju sam mjerilo u ruke. Odgovori mi da izmjerim Jeruzalem. Ali onda vam je zanimljivo da gle anđeo koji je govorio sa mnom i pomogao mi da vidim, stajaše nepomičan. Evo ti nepomičnih anđela, tko je sve taj nepomičan? Ali drugi anđeo iziđe u susret i reče mu: trči. I to onome mladiću koji je mjerilo uze u ruke da izmjeri Jeruzalem, pa mu kaži. Pa mu kaži. Što mu trebaš kazati? Pa mu kaži ono što je mjerilo Božje. Da njime pristupa sebi i Jeruzalemu, da pristupa svim stvarnostima u koje smo uključeni. Gdje su sad ti anđeli, molim vas, vi rasporedite svatko u svom životu. Kako gledate, gdje su ta mjerila, jel vas neko potiče i poziva
da ne ostanete neki stojeći, statičan anđeo, nego pokretan žurno mjeri sebe i žurnim mjerilima nastoji svoj život pokrenuti da bude usklađen s Bogom. Prisutnost Božja u Jeruzalemu, to je ključna tema prorokova koju navješta. Bog želi biti prisutan među svojima u Jeruzalemskom hramu. Taj Jeruzalemski hram, znamo, Isus je navijestio da je to On, živa osoba, Božji Sin. I to na koji način je postao taj Jeruzalemski hram prisutnosti Boga živoga među nama? Baš onako kako tumači u Evanđelju. Sin čovječi doista ima biti predan ljudima u ruke, treba biti ubijen i treći dan uskrsnuti, ali oni ne razumješe njegove besjede. Jer govor o patnji i trpljenju, o smrti, ta je nama uvijek nerazumljiv govor. Jer mi ne vidimo kako bi patnja i trpljenje mogli biti neka sastavnica u kojoj se događa nešto veliko, duboko, snažno i Božje. Ali jer nam je Bog u Isusu Kristu posvjedočio da i On računa s patnjom i trpljenjem, s umiranjem, mi onda ne znamo opet ovom svojom pameću što je patnja i trpljenje i zašto oni, ali znamo da one nisu besmislene, jer ne bi Bog krenuo tim putem u Sinu svome Isusu Kristu, pa tim putem napravio prodor u naše nemoći, u naša umiranja, u naša gubitništva. Eto vam mjerila Božjeg. Nema značajnijega, većega mjerila Božjeg nego Isus Krist u svojoj muci, smrti i uskrsnuću. I sad onda recite svatko sebi što hoćete. Ako mjerite sebe mjerilima gospodarskog napretka ili nenapretka, doći ćete do neke razine kojom se ide do groba. Ako mjerite sebe nekim drugim mjerilima uspjeha, ugleda, opet ćete doći do neke razine, ali sve prije groba. Ništa na grobu i ništa više iza groba. Ali s ovim, s Isusom Kristom, mi ne samo da stižemo do groba, nego s njime postajemo moćni i od smrti, pobjednici smrti, s njime pobjednici za vječnost. To vam je taj izazov posla na koji smo pozvani, na koji nas prorok poziva i na koji nas je Isus pozvao. Isus Krist je razumijevanje na enigme našega postojanja. U taj dinamizam razumijevanja našeg postojanja uveo je Duh Isusov i našu trojicu kandidata za sveti đakonat. I to onda kad su osjetili da su postali dionici posebnog Božjeg poziva da krenu putem svećeničkog zvanja. Kako se to događa u našem ljudskom srcu, da mi to prepoznamo? Kako se događa u mladenačkom srcu da ono ne samo da prepozna da ga Bog zove, nego u slobodi svojoj ima hrabrosti reći Bogu da, ja ne želim ono i onako kako ja negdje kombiniram neki svoj projekt o životu, nego ja, Gospodine Bože, imam hrabrosti u svojoj slobodi tebi reći da i želim oblikovati svoj život na mjeru, molim vas, križa Isusova. Baš ko sveti Pavao. Njemu Isus Krist raspeti, križ Isusov postao sve, jer je u toj tajni, u otajstvu križa zapravo prosvjetljena, rasvjetljena i odlučena sudbina naše prolaznosti i naših umiranja. Želio bih reći našoj trojici kandidata za đakonat, dobro ste učinili
što ste krenuli sebe mjeriti mjerilom Božim najboljim, križem Isusovim. I ukoliko ostanete u svom životu, u svom opredjeljenju, u tom mjerilu križa Isusova, vaš život neće biti lagan, ali će vaš život biti uspješan, ne po ljudski, nego po Božju. A to ti je najvažnije. Hoće li život uspjeti, ne ovisi o meni i o tebi, nego ovisi o onome što će Bog u nama moći ostvariti. I oni ne samo da žele da Bog ostvari u njima ono što nam je omogućio Isu Kristu, nego žele pomoći kao svećenici, najprije kao đakoni, a onda kao svećenici, svima onima koji će im biti povjereni, da nitko ne ostane negdje pokraj križa Isova i one moći Božje ljubavi koja pobjeđuje u križu Isovu, nego da se svi okupimo u zajedništvo križa Isusova, pa u Hrvatskoj ispod križa Isusova u zajedništvu njegove moći i ljubavi ne bude nitko izgubljen, a kamoli odbačen, nego li svi mi da budemo u Hrvatskoj Božji pobjednici. Kakvog li projekta za koje su se opredijelila ova trojica? Želio bih im zahvaliti, ali odmah i čestitati što su imali te hrabrosti, a ta hrabrost nije njihova, nego hrabrost Duha Svetoga u njima. Kroz sakrament prvoga stupnja svetoga reda, kroz đakonat, oni su pritjelovljeni, bit će pritjelovljeni Isusu Kristu glavi, koji će ih osposobiti da budu uvjerljivi navjestitelji one istine Božje o nama, koja je ostvarena u njemu, u Isusu Kristu, u njegovoj muci, smrti i uskrsnuću. Molimo za njih da ta uvjerljivost ne ponestane, nego da svojim životom, da onim što navještaju, životom potvrđuju i da na taj način mnoge u Hrvatskoj koje će susresti na svom životnom putu, u svom poslanju, oduševe za Isusa Krista, za zajedništvo njegove ljubavi u njegovoj crkvi i da u nevoljama kojih nikad ne nedostaje znamo tko smo i znamo što će s nama biti u onome kome smo povjerovali. Dragi ređenici, rado se danas prisjećam 50. obljetnice svoga đakonskog ređenja u Zagrebačkoj katedrali. 50 godina, davno. Naime, ovih dana, sređujući svoju knjižnicu, u ruke su mi dospjeli dnevnici što sam ih revno kao bogoslov pisao, te mi dopustite da s vama, ređenicima, podijelim osjećaje koje sam imao na dan svoga đakonskog ređenja. Među ostalim, u dnevniku sam zabilježio: i ovaj dan bit će zapisan u knjigu života kao odlučan i presudan dan. U katedrali sam iz ruku nadbiskupa Franje Kuharića primio red đakonata. Odlučio sam i svojim drhtavim leđima počeo sam nositi ovlast propovjedanja i službu đakona. Htio bih da moje riječi nikada ne budu prazne, da u njih bude pretočen dah doživljenog i življenog Boga. Moram sebi priznati da sam danas s drhtanjem pristupao i samom ređenju. Htio bih živjeti, ali život me plaši. To što me plaši zapravo je izraz moje tjeskobe za smislom života. Ovaj život koji s drhtajem svoga mladenačkog srca započinjem živjeti bit će smislen samo ako izdržim biti Boži i bliz ljudima. I upravo tu bih milost na izdisaju ovog velikog dana moga života htio, Gospodine, o tebe moliti. Želio bi da moja vjera ne ostane samo vjera, nego da ona zaista preraste u predanje, a ti daješ moći vjerovati i moći živjeti u predanju. Pa ako te danas uzdrhtalim srcem to molim, udijeli mi to radi poziva koji si mi uputio,
a ja ga velikodušno prihvatio. Dragi ređenici, dok zahvaljujem Isusu Kristu što mi nije uskratio milost koju sam ga od njega prije 50 godina na dan svoga đakonskog ređenja tražio, molim danas da je udjeli i vama kao svjetlo i snagu na putu kojim krećete. Neka tako bude. Amen.